izabrali smo najboljega, Zvonimira Troskota. Zvonimir Troskot uživa podršku, potporu cijele stranke i predsjedništva i kluba zastupnika i cijele strukture. I on je taj koji ima i znanje i sposobnost nakon 20 godina maknuti Milana Bandića i omogućiti građanima Zagreba da konačno imaju bolju kvalitetu i bolji život u ovome gradu. Sad ću prepustiti riječ Zvonimiru. Dobar dan svima. Zahvalio bih se stranci Most na povjerenju koje mi je dano za lokalne izbore i za bitku za Zagreb. Ono što je bitno naglasiti je da Mostova stranka se odlučila za strategiju vraćanja svojem izvorištu, a to su lokalni izbori iz koje smo mi kao stranka i nastali. Odlučili smo se izbaciti najjače kandidate koje imamo, prije svega krenuli smo sa Rijekom, našim Marinom Emiletićem koji je budući gradonačelnik Rijeke. Nadalje Velika Gorica i danas Zagreb. Sa ekskluzivom smo već išli u nedjelju, danas je stranka ta koja izbacuje svoga kandidata i daje službenu podršku cijeloj javnosti. Zašto je stranka odabrala mene kao kandidata? Iz razloga što imam 10 godina iskustva rada u poslovnom svijetu, pregledavao sam financijske izvještaje najvećih korporacija i tvrtki u Hrvatskoj, u regiji i u svijetu, i to tvrtke koje imaju po broju zaposlenika i po iznosima u financijskim izvještajima upravo odgovaraju brojkama i zaposlenima u gradskom poglavarstvu i zagrebačkom holdingu. Most kao takav smatra da je upravo financijska pismenost, poznavanje financijskih propisa i revizija glavni atribut, odnosno vrlina koju bi osoba trebala imati kada ide u bitku za Zagreb i za preuzimanje vlasti u gradu Zagrebu nakon 20 godina vladavina gospodina Milana Bandića. Mi znamo da zajedništvo kao takvo nema alternativu. I ovom prilikom pozivamo sve stranke, sve udruge i sve građane. Ja sam tigao što se ravnateljica, u školu mjesec dana. Ja kažem svi da sam pušite, možda te nije zabrije. Kako pušite vas? Čim sam ja rekao, predstavljeno, ja kažem, ovo je gotovo. Ja kažem, ovo je posto, ovo je posto.